2012. bila je i godina velikih rezultata. Od uspjeha učenika osnovnih i srednjih škola na nacionalnim natjecanjima, velikog investicijskog ciklusa sveučilišta u kampusu, ali i rezultata slavonskih sportaša, Hrvatskog narodnog kazališta i Galerije likovnih umjetnosti, podsjetio je župan Šišljegić. Sveučilište je u znaku započete izgradnje Građevinskog fakulteta te izbora najboljeg arhitektonskog rješenja za sveučilišnu knjižnicu. No možda najvažniji je pilot projekt programskih ugovora kojim je osigurano studentima besplatno studiranje ukoliko redovito izvršavaju svoje obveze. Vjerujem da će naši studenti poboljšati svoj studentski standard. Planiramo izgradnju novih studentskih domova, planiramo izgradnju sportske dvorane u jednoj doglednoj budućnosti. Ostale sastavnice također, koje sada možda nisu toliko kritične, vjerujem da će u budućnosti također dobiti dostatne prostore kako bi se mogli dostatno širiti, odnosno kako bi mogli dalje razvijati svoje djelatnosti. Bila je ovo godina u kojoj se u Osječko kazalište išlo više nego i jedne prije, ističe intendant Schneider. Iduća godina trebala bi biti za osječki HNK u znaku gostovanja u Hrvatskoj i inozemstvu. Što se tiče obogaćivanja programa, najveći projekt drame bit će uprizorenje navještenja romana Paula Claudela, a u režiji Petra Selema. Novosti ima i u operi. Planiramo izvesti jednu veliku operu koja nikad nije izvedena, to je Donizetijeva Norma i još nekoliko dobrih stvari koje nekad nešto ostane kao ono da zagolica javno što će to biti, ali vas uvjeravam da se uvijek može bolje. Uvijek se može bolje i mi ćemo se truditi da sljedeća 2013. iako ono 13. baš nije kao sretan broj, da za kazalište za sve nas bude sretna godina. Nastojimo i u ovoj teškoj i problematičnoj situaciji učiniti sve da na bilo koji način osiguramo razvoj i prosperitet, kazali su domaćini, župan i gradonačelnik. Želimo mir i dobro svim stanovnicima županije u želju za manje teškom 2013. godinom uz nadu da će ona biti bolja i uspješnija.